Živio jednom jedan uspješan i bogat čovjek koji je imao 4 žene. Četvrtu najmlađu volio je najviše. Raskošno je odijevao i osigurao joj život u izobilju. Njoj je davao samo najbolje i veoma je o njoj brinuo. Treću je također jako volio. Na nju je bio veoma ponosan i volio je da je pokazuje svojim prijateljima i da se hvali sa njom. Ali bio je u strahu da će ga napustiti i otići sa drugim. Druga žena je bila veoma brižna, strpljiva i kada god bi čovjek imao problema, obratio bi joj se i ona bi mu pomogla. Uvijek je bila tu u teškim vremenima. Prva žena, prva je bila njegov vjeran partner u životu. Pomagala mu je da zadrži bogatstvo i poslove. Održavala je kuću. Nju nije mnogo volio, niti se brinuo o njoj. Nekada je jedva primijetivši, dok mu je ona bila veoma privržena i nesebično mu je pružala ljubav. Čovjek se razboli i znao je da će uskoro umrijeti. Mislio je o sebi kao bogatom čovjeku koji ima čak 4 žene koje će mu sigurno pomoći i biti uz njega. Plašio se da će umrijeti i tako biti sam i zato je pozvao svaku od njih. Prvu je pozvao najmlađu, četvrtu ženu koju je najviše volio, rekao joj da umire i pitao je da pođe sa njim. Nema šanse, moram ostati ovdje. Mogu da te pohvalim na sahrani i ništa više od toga. Ona odgovori i napusti ga. Na isto njegovo pitanje treća žena, koju je oženio u srednjim godinama, a koju su mnogi željeli, kaže mu sljedeće. Ni govora, takve se stvari ne rade. Mogu da ti osiguram impozantnu sahranu, ali nakon tvoje smrti odlazim sa tvojim sinovima. Bila je izričita i napusti ga. Pozvao je i drugu ženu koju je poznavao cijelog života, s kojom je odrastao, koja nije bila toliko privlačna, ali je bila njegov najveći prijatelj. Pitao ju je da pođe sa njim da ne bi bio usamljen. Žao mi je, ne mogu sa tobom. Otpratit ću te do groba i to je to, dalje ne mogu. Bila je sigurna, okrenula se i napustila sobu. Pošto mu je ostala još jedna, prva žena, pozvao je i nju i zamolio da pođe sa njim zato što se plaši i ne želi da bude usamljen. Rekla je bez dvoumljenja. Naravno da ću ići sa tobom. Uvijek ću te pratiti gdje god išao. Pristala je, a on ju je pogledao i pomislio kako je mršava, kako je prema njoj bio nemaran i kajao se jer joj nije pružio što je zaslužila. Svatko u svom životu ima 4 žene ili 4 muža. Što ove žene predstavljaju? Četvrta žena je tijelo. Volimo svoje tijelo, svakodnevno brinemo o njemu. Umivamo se, oblačimo, dajemo mu hranu. Ali tijelo ima svoj vijek, tijelo se troši, stari i propada. Njemu dajemo najviše pažnje i veoma smo mu posvećeni. Treća žena je novac, bogatstvo, ono materijalno što posjedujemo. Kada umremo, ono ostaje drugima. Druga žena predstavlja obitelj i prijatelje. Tko je prva žena? Prva žena je naša duša koju većina zanemaruje i tek na samom kraju života spozna da je njoj trebalo posvetiti najviše pažnje. Njom se ne bavimo jer smo opterećeni materijalnim bogatstvom i čulnim uživanjima. Pouka ove priče je, život je samo jedan i on treba imati lijepi smisao, a čemu ćemo dati prednost u životu,
ovisi od nas samih.